Ovrha i blokada zbog 2 ili 3 tisuće kuna poreznog duga i to je čini se moguć scenarij kada državna blagajna dođe u stanje u kojem se trenutno našla. Iako nema jasnih službenih potvrda da Ministarstvo financija kreće u ovakvu represivnu akciju kako bi smanjilo ukupno dugovanje u visini od 3,5 milijarde kuna, mnogi su u strahu, prije svega obrtnici. Imamo informacije isključivo putem medija gdje se zapravo govori i najavljuje da će biti blokirano oko 74 tisuće tvrtki u Republici Hrvatskoj gdje su zapravo obuhvaćeni i obrtnici Republike Hrvatske pa samim time i naše županije. Međutim, u Slavonsko-brodskoj poreznoj ispostavi ističu da se jučerašnjim ili današnjim danom ništa značajno nije promijenilo u načinu postupanja prema poreznim dužnicima. Porezni dugovi i dugovanja nisu. To je jedan dinamičan proces. Znači, kod nas je dugovi bilježe iz dana u dan, iz mjeseca u mjesec. Znači, kako poduzetnici predaju svoje prijave, poreza na dodanu vrijednost ili prijave obveza prema radnicima s temelja doprinosa poreza. Ja? Tako se kod nas bilježe ti dugovi i mi onda, ako se ti dugovi ne plate, provodimo te mjere ovrhe koje su nam propisane. Tako da, odmah moram reći, jučer nije bio nikakav dan D, mjere koje provodimo tokom cijele godine. No, ukoliko se obistine najave da ministar Linić kreće u prisilnu naplatu svih pa i ovih manjih dugovanja, mnogi će se naći u nezavidnom položaju. Blokade računa mnogima će, makar se radilo i o nekoliko tisuća kuna duga, značiti kraj poslovanja. Mislimo da će to ministarstvo razmotriti ovakvu nastalu situaciju, jer to je sad još jedini segment koji puni proračun Republike Hrvatske i sa daljnjim represivnim mjerama da to će samo dovesti do vrlo negativnih posljedica u gospodarstvu naše županije, s tim da će se, znači, prije svega zatvoriti ove postojeće obrtničke radnje, dovest će do toga da će povećati se broj nezaposlenih, a time i zapravo povećati sama kriza u obrtništvu. Hoće li uistinu doći do blokada poduzetnika i obrtnika i zbog nekoliko tisuća kuna duga, ostaje za vidjeti, no u poreznoj upravi ističu da kriteriji po kojima se kreće u ovrhe i dalje ostaju isti kao i do sada. Kad se rade neke mjere ovrhe, znači uvijek ide od onih najvećih dužnika, jel? Prema najmanjem i bitna je i starost duga. Moramo voditi računa da nam dug ne ode u neku relativnu ili apsolutnu zastaru. Dužnici koji su u aktivnom statusu reprograma ili predstečajne nagodbe, koji se dogovorenih mjera pridržavaju i ispunjavaju sve svoje tekuće obveze, ne ulaze u mjere ovrha. Međutim, u poreznoj upravi ističu da ima i subjekata koji su ušli u neki od modela, ali ih se ne pridržavaju, bilježe nova dugovanja i slično. Prema njima će nastupiti raskid dogovorenog modela i pokrenut će se ovrha.